U pravednoj zemlji nakon školovanja slijedi rad, a ne burza rada. Hrvatsku je u posljednjih 5 godina napustilo preko 150 tisuća mladih. Pravedna zemlja čuva svoje branitelje kao što su oni čuvali nju. Veljko Marić je utamničen u Srbiji, a ratne vojne invalide naziva se križarima. U pravednoj zemlji četvrtina građana ne smije biti bez posla. 315 tisuća građana samo je prijavljeno na burzi rada. U pravednoj zemlji građani ne moraju živjeti na dug. Vanjski dug Hrvatske je veći od 53 milijarde eura. U pravednoj zemlji tuđa pšenica nije bolja od domaće. Samo lani Hrvatska je uvezla proizvoda od žitarice u vrijednosti preko 1,5 milijardi kuna. U pravednoj zemlji rodbinske veze nisu kvalifikacija za posao. Oko 7000 politički podobnih je uhljebljeno u državnim poduzećima. U pravednoj zemlji građani čekaju pravdu, a ne zastare. Starim predmetima dodjeljuju se novi brojevi. Je li to pravedno? Poštovani gledatelji Vinkovačke dalekovidnice, dobro vam večer u Nacionalnom. Je li to pravedno? Je li pravedno evo kako se hrvatsko društvo odnosi prema onima koji su to društvo obranili od velikosrpske agresije? Tom pitanju Vinkovačka televizija i emisija Nacionalno odlučili su dati prednost i primat nad svim ostalim pitanjima, pa tako i predsjedničkim izborima, iako u sjeni tih predsjedničkih izbora sigurno da ćemo imati što za reći. Hrvatsko društvo bolesno je, međutim evo dijagnozu i simptome pokušat ćemo ustanoviti sa našim večerašnjim gostom, gospodinom Stevom Culejom. Stivom, gospodine Culej, dobro vam večer, dobrodošli Nacionalno. Dobro večer vašoj televiziji kao i svim gledateljima iz cijele Hrvatske, a ja vam nosim jednu čestitku iz Savske 66 kao zahvalnicu vašoj televiziji što brine nad nama hrvatskim braniteljima, da se prenese istina i da hrvatski građani vide da ovo što mi činimo, da to nije samo naše pitanje, nego pitanje cijele Hrvatske i svih njezinih građana. Eto pa, evo, u ime Savske 66 sve najbolje za Božić. Evo, hvala od srca braniteljima. Evo, ja ću zamoliti kamermana da nam to i približi. Ovo je jednostavno, evo, možda sam čak i ostao malo bez riječi, ovo je evo, najljepši mogući poklon koji smo mogli doživjeti kao televizija. Sve materijalno pada u vodu. Kraj ovoga, evo, kad nam se ljudi koji su nas obranili... Ovdje se radi o milenijskoj fotografiji hrvatskih branitelja, dakle, križara, Ku Klux Klanovaca ili Klemovac, kako nas je nazvao predsjednik. Znači, mi smo se naš 3000 u obliku križa slikali ispred naše katedrale u Zagrebu za svakog jednog hrvatskog branitelja koji je počinio suicid. Da. To je bila tema. Da, bit će to je tema i nama. Međutim, idemo malo zakoračiti koji dan unazad. Ivan Vekić imao je sprovod u petak. Vaš dobar prijatelj i ratni ministar Hrvatskog ministarstva unutarnjih poslova. Međutim, na sprovodu tom ratnom ministru i jednoj, možemo reći, domoljubnoj veličini, komotno to možemo reći, nije došao nitko iz državnog izaslanstva. Već je bilo emisija koje su se time bavile, međutim, ja mislim da nikad ne može biti dovoljno ponavljati nešto što je abnormalno i što je bolesno u hrvatskom društvu. Iz kabineta ministra unutarnjih poslova su rekli da su smatrali nepotrebnim poslati izaslanstvo na taj sprovod. Vi ste tamo bili. Kakav je vaš komentar prije svega na lik i djelo Ivana Vekića, a evo i odnos te države koju je obranio, a kojemu se evo danas nije udostojila niti doći na sprovod? Utemeljitelj Hrvatske demokratske zajednice, Ivan Vekić, ratni ministar, dakle u najtežem vremenu, ministar unutarnjih poslova, osnivač Hrvatske vojske, ugledni odvjetnik prije stvaranja Hrvatske demokratske zajednice, pisac koji je izdao više dijela. Ovdje je jedno dijelo ispred mene. Radi se o njegovom dijelu Peta zapovjed koji ima 500 stranica. 500 stranica koje govore o Domovinskom ratu, o stvaranju Hrvatske države, o običnim malim ljudima u tome vremenu, koje nisu normalno navedene puna imena njihova. O stradanjima naše Slavonije i cijele Hrvatske, čemu je on bio svjedok. U tome se, u ovoj knjigi, nalaze se i isjerci koji govore o predsjedniku Franji Tuđmanu, o ljudima koji su ga okruživali, kakvi su to ljudi bili, šta su neki od njih činili, šta nisu činili.
I na kraju te knjige, knjiga završava na način da Ivan Vekić, što ću pročitati, predviđa kako će se završiti Domovinski rat i kako će hrvatski branitelji završiti u tome ratu. I ja ću sada krenuti od početka. Krenite sa tim ljudima koji su okruživali. I pročitao. Dakle, stvarajući Hrvatsku demokratsku zajednicu, naš pokojni predsjednik Franjo Tuđman imao je najveći oslonac u Slavoniji. Dakle, od 39 utemeljitelja, 28 je bilo iz Osijeka samo. Dvojica su bila iz Vinkovaca. Imao je telohranitelja kuma iz Nuštra. Neću govoriti imenima, ali hoću da kažem jednu stvar, da je najviše vjerovao Slavoncima. Pa mu je jednom prilikom i ratni ministar Vekić rekao: predsjedniče, ako vas je strah u Zagrebu, a vi dođete u Slavoniju, na što se onako znači, to je bila jedna priča iz prošlog jednog rata. Uh-huh. Ali ovako, upućen sam u te stvari jer sam puno vremena proveo sa njime i znam sve te priče i šta znače. Ali krenut ću sa ovim što je bitno za stvaranje hrvatske povijesti. Na početku ih je bilo samo trojica. Sastajali su se na raznim mjestima, ne dogovarajući se nikada telefonom i straha da ih se ne prisluškuje. Već bi na kraju dogovora utanačili mjesto za sljedeći sastanak. Bilo je to po restoranima ili gostionicama koje su se nalazile usput idući od sabora na bilo koju stranu, kako bi sastanak izgledao kao slučajan susret. Preskačem jedan dobar dio. Počelo je neslužbeno, ali isplativo takmičenje u javnom iskazivanju mržnje prema državi u kojoj žive i ljudima koji njezinu nezavisnost brane golim tijelima. No sva trojica su pripadala utemeljiteljima stranke. Osobno znam od kojoj trojici se radi, ali mi je rekao, neću njihova imena reći. Ćemo spomenuti da je jedan od njih i prethodnik u Ministarstvu unutarnjih poslova, odnosno ministar Boljkovac, a kojem je drugi od tri navedena držao i govor na sprovodu. Vratit ću se na njega. A sada želim da vam pročitam, dakle, za kraj šta je ministar unutarnjih poslova Ivan Vekić napisao. Kako će se provesti hrvatska branitelja i oni, branitelji i oni koji su stvarali i doprinijeli njezinom postojanju. Sada Hrvatska zaista gori, ali uskoro će se proslaviti pobjeda hrvatske policije i vojske. Zapjevat će se Lijepa naša, razviti trobojnica, obući se svila i kadifa, zasjeti će zlato i srebro, otvoriti šampanjac, zazvonit će crkvena zvona i kusnuti kristalne čaše, sve u čast hrvatske pobjede. Potom će najdirljivije govore održati oni koji s nama nisu bili, a vas i mene, ako preživimo do tada, nitko neće pozvati na tu proslavu. Mi ćemo moći pričati po krčmama da smo i mi sudjelovali u ovome krvavome ratu i veličanstvenoj pobjedi. Ali nama ni tamo neće vjerovati. Naša će nas vlast zatajiti, a narod zaboraviti. Pamtit će nas jedino naši neprijatelji i hrvatske kukavice, i to po zlu. Tako će završiti borba za hrvatsku slobodu. Ali ako unatoč tome, unatoč moguće smrti i unatoč očekivanom zaboravu i vođa i naroda, ne uzmemo oružje u ruke i ne dočekamo neprijatelja, nismo Hrvati, a nismo ni ljudi. Povijest sve prašta, ali poraze nikada. Da, nama je ostalo prokletstvo pete zapovjedi i zaborav koji će kao proljetna dravska poplava uskoro pokriti sve ove događaje i sve sudionike ovog posljednjeg rata. Za opstojnost hrvatskog naroda jedino će ostati trajna zavist i mržnja neprijatelja i kukavica koje smo poštedili, mada to ni jedni ni drugi nisu zaslužili. Da, evo, crno proročanstvo koje se nažalost iz dana u dan sve više ostvaruje. Evo, pričamo i o ovome triju, u ovoj trojici. Ta trojica, evo, možemo isto tako dijagnosticirati da su svojedobno i osnovali svoju političku opciju. Time su htjeli izvršiti puč. Međutim, to ćemo ostaviti za neka druga vremena. Ono što nas posebno boli, a vjerujem vas još više, to je odnos države prema jednima, odnosno drugima. Josipu Boljkovcu na sprovodu je bio izaslanik predsjednika Siniša Tatalović. Vjerojatno on i ne bi bio poželjan većini prisutnih na sprovodu Ivana Vekića. Međutim, je li se država svejedno trebala, evo, na neki način zahvaliti svojem ratnom ministru, ministru koji nije izdao nacionalne interese za razliku od onog prethodnog? Dužnost
svakog predsjednika jedne države jeste da vodi računa o svome narodu, a pogotovo o predstavnicima toga naroda u jednome teškome vremenu kada se stvarala naša domovina. Bio tamo dočekan, dobro došao ili ne, on je bio dužan se tamo pojaviti, mada sumnjam da bi iko išta pokazao negativno, pa i sam Manolić je bio tamo, pa niko nije niti jednim gestom uvrijedio njegov dolazak, a pogotovo nešto drugo. To je sasvim jedno ljudsko ponašanje i određivanje jednog pijeteta prema nekim prošlim vremenima i suradnje i ne znam. Ali tu se dolazi do bitnog odmaka na koji način je obilježena smrt ministra Boljkovca Josipa, koji je napisao knjigu u kojoj je niz neistina naveo, ne na ovaj način kao što je Vekić opisao, nego je i u toj knjigi, dakle, prije svoje smrti išao naštetiti hrvatskim braniteljima i hrvatskim interesima, prozivajući za sve velike zločine, izmišljene naravno, ne bili i prije svoje smrti, dakle, naštetio hrvatskim braniteljima. Dočim je Vekić u svojoj knjigi u biti, dakle, prije smrti svoje predvidio kakav će i prema njemu odnos biti, a ujedno i prema svim hrvatskim braniteljima. To je velika sramota hrvatskih institucija koje su se ponijele prema aktualnoj politici i prema dugu ovoga, da li prema predsjedniku ili nekoj stranki koja je na vlasti. Koja je poruka onda koja se šalje u stvari državnim dužnosnicima iz određenog vremena? Ukoliko niste bili u KOS-u, ukoliko niste poslije Domovinskog rata upozoravali na genocidnost i zločine hrvatskog naroda, onda nećete niti imati zahvalnost te iste države koju ste stvorili. Na dijelu je jedna velika haranga protiv sveh hrvatskog naroda i posebice hrvatskih branitelja koji su jedini istinski branitelji domoljubi koji stoje između njih i hrvatskog naroda. Da se nije dogodila Savska 66, ko zna šta bi bilo sa ovim hrvatskim braniteljima, posebice najtežim invalidima i drugim stradalnicima i ovisnicima o tom proračunu i koji su plaćeni za svoje ratne zasluge i po invaliditetu i po funkcijama koje su obnašali. Ovim novim zakonom koji su oni predvidjeli, oni bi izmasakrirali hrvatske branitelje, što bi dovelo do niz loših posljedica po same branitelje. Sve što su činili nije išlo za njihovu dobrobit, nego je sve smišljeno, dakle, i sa Tršeličkom njezinom dokumentom od Pusićke i niz drugih koji su svi se uhljebili u aktualnoj stranki koja je na vlasti i koji su na njezinim jaslama i sve upereno bilo za šikaniranje hrvatskih branitelja, uništavanje jedne populacije koja je i tako načeta kako vremenom, tako i ratnim stradanjima. Znači, ovo je najbolje što nam se desilo i to nam je jedino preostalo. Mi se iz Savske ne možemo nikud povući, to je naša zadnja crta obrane. Znači, do pobjede moramo ostati tamo. Evo, ja ću zamoliti našu režiju da nam pusti kratki evo razgovor sa gospodinom Đurom Glogoškim koji smo snimili u Vinkovcima prije održavanja skupa 100% za Hrvatsku na kojem su se organizatori prosvjeda u Savskoj htjeli u stvari približiti svim svojim suborcima sa svojim motivima djelovanja. Evo, ja bih zamolio režiju da nam pusti taj kratki razgovor. Tribina u Vinkovcima danas upoznat hrvatske branitelje i sve zainteresirane zašto smo u Savskoj 66 i što traže hrvatski branitelji. Kako u Hrvatskoj medijska blokada onih medija koji bi trebali prenositi istinu zašto su branitelji tamo po Hrvatskoj, u svakoj županiji napričamo tribinu kako bi upoznali sve one, kažem, koji su zainteresirani zašto smo tamo. I ono što želim posebno naglasiti, a to je želimo promicati istinu, jer sve ovo vrijeme pokazalo se da oni koji su na čelu tih institucija lažu, ne govore istinu kako hrvatskim braniteljima, tako i hrvatskom narodu. U svojim prosvjedima ustrajete? Naravno, ustrajemo u svojim prosvjedima do ispunjavanja svih naših zahtjeva. Bilo je riječi 15. prosinca, ako se ne ispune zahtjeve, da ćete krenuti na Markov trg. Naravno, ne tog datuma. Stojite li dalje pri toj ideji? Naravno, stojimo iza toga. Još uvijek dajemo mogućnost svima, pa tako i Hrvatskom saboru, da razmotri sve naše mogućnosti
vezano za ustavni zakon o pravima hrvatskih branitelja za izvanrednu sjednicu Hrvatskog sabora da se razgovara o hrvatskim braniteljima, a isto tako upućujemo još jedan poziv predsjedniku vlade da smijeni ministra Matića i njegovu zamjenicu pomoćnika. Ministar Matić u jednom intervju prije nekoliko dana šator usporedio sa Kirbajem. A ministar Matić je hrvatski branitelj koji ima ozbiljnih zdravstvenih problema i mislimo da bi se trebalo pobrinuti za njegovo zdravlje prije svega. Evo, gospodine Culej, mislite li vi da se treba pobrinuti za zdravlje Predraga Matića ili mislite da je njegovo zdravlje, pa evo nekim čudom, se poboljšalo u zadnjih nekoliko godina? Čudan je oporavak našega ministra branitelja koji je kao 100% invalid po pitanju PTSP-a tako ozdravio. Neka on objavi taj recept koje lijekove je trošio pa da se mnogi drugi spasu od zle sudbine. Vi dalje, vi ste isto tako jedan od vodećih ljudi, vodećih prosvjednika, odnosno ljudi koji podržavaju ratne vojne invalide u prosvjedima u Savskoj 66. Ustrajete li i dalje, evo isto pitanje kao i za gospodina Glogoškog, u smjenama nađe Glavašević Matić? Pa naravno, ono što smo započeli moramo i dovršiti. Kako smo i 91. započeli i završili 95. tako ćemo isto i sada ovo što smo započeli, jer mi se ne možemo povući. Jer ako se povučemo, sudbina branitelja bit će u njihovim rukama 100%. Hrvatskoj vladi pokazali ste odlučnost, pokazali ste da evo, se ustrajnošću može doći do rješenja. Međutim, sada to velik broj novinara, velik broj medija, a najveći dio i hrvatske vlade, smatra da ucjenjujete hrvatsku vladu i da u biti ne znate što želite, ali evo jednostavno imate tamo, kao što su neki novinari i sam Matić rekli, Kirbaj i evo jednostavno evo, ne da vam se. Zašto bi neko nešto naturo hrvatskim braniteljima koji su u svakoj prilici bili oštećeni? Znači oni nam uvijek nešto novo izmišljaju i u svakom onom retku, kao u onom ugovoru bankovnom, ako ne pročitate, znači svaki redak, posebno ona sitna slova, kasnije ćete naići na prevaru koju ćete skupo platiti. Tako i njihov novi zakon koji su spremili za hrvatske branitelje isto ima niz takih točkica i zareza i natuknica gdje su razne zamke za hrvatske branitelje, a među njima je i razdvajanje mirovine po stažu i po ratnim godinama, što je... Šta reći za onog hrvatskog branitelja koji je imao 19-20 godina ili za maloljetnog jednog HOS-ovca branitelja od 16 godina koji su išli u rat, kako će oni biti nagrađeni za svoj odanost i žrtvu domovine? Na koji način? Biće kažnjeni. Da, to je u stvari nešto o čemu smo isto tako puno puta pričali. Kako se to dogodilo? Kako je došlo do toga? Hrvatsko društvo, evo jednostavno postoje ljudi kojima na određen način smeta prosvjed u Savskoj. Zašto to nekome smeta? Naročito evo ako smo vidjeli da se svojom ustrajnošću i upornošću pitanja hrvatskih branitelja, i to vrlo važna pitanja, daju riješiti. Evo, ne preko noći, ali daju se riješiti. Pitanje hrvatskih branitelja, to je najmanje pitanje koje je njima za riješiti moguće. Pitanje je puno veće. Ako slome hrvatske branitelje, ovaj predsjednik i njegova SDP Kukuriku koalicija, ne bude li hrvatski branitelji, oni će sa hrvatskim građanima raditi što hoće. Oni će stvarati regije, regioni, oni će surađivati sa svima, samo ne sa hrvatskim narodom. Tako je jedan Fred koji je ostao bez svih savjetnika, on je i dalje ministar. Tako je naš predsjednik, napuštaju ga njegovi savjetnici, a on je dalje predsjednik. Njima bi najbolje da oni budu i da ostanu i ministri i predsjednici, samo ne znam gdje će naći narod koji će ih pratiti, koji će ih slušati i koga će oni voditi, kojim više vjeruje. Ja ne znam koja je svrha jednog ministra, jednog predsjednika koji više ne funkcionira, niti kao čovjek, a niti kao nositelj te dužnosti.
Sinoć je u Dnevniku Plus Hrvatske radio televizije gostovao premijer Zoran Milanović. Izrekao je na temu referenduma o monetizaciji, o kojem bismo isto tako mogli pričati, međutim, evo, nastavit ćemo se držati malo rigidnije naše teme. Rekao je jednu zanimljivu riječ, a to je rečenicu: ja nisam strašljiv čovjek, ne želim udarati ispod pojasa ovdje i pitati je li se bojao i je li imao strah 91. To zaista, evo, mi nije namjera, niti, evo, imam išta protiv ljudi koji su ostali kod kuće ili bilo kojem drugom mjestu, evo, 91. godine, kada bi za sve vrijedila ista pravila, onda bi se junaštvo nekih našlo u istom rangu sa svima, a to nije pravedno. Međutim, to me nagnalo na samo razmišljanje i poimanje riječi strah u okviru hrvatskog društva. Je li hrvatsko društvo zaboravilo što to znači kada iz jarka izađu dva momka, mladića, muškarca, nebitno, sa osom i stanu pred, evo, pred oklopne vozila treće armije svijeta, Europe? Je li hrvatski narod zaboravio koliko hrabrosti i žrtve je potrebno za takve sulude, možemo to tako reći, činove? Koliko je u stvari hrabrosti potrebno da se protiv iste te neprijateljske sile tako superiorno izvojeva rat čitavi? I je li uopće normalno da se nakon svega toga kaže: pa oni su obranili Hrvatsku, oni su ratovali, i šta sad, trebaju se više išta pitati? Je li to, kako vas to kao branitelje, braniteljsku populaciju, kako doživljavate to stanje u hrvatskom društvu? Svaki branitelj ponaosob doživljava, zavisi o svojoj čvrstoći, unutarnjem stavu i tako. A ja ću ispričati, povući jednu crtu između kukavice našega premijera, koji je bio punoljetan u to vrijeme i bio je za vojsku sposoban. On je super sposoban, vidimo ga, skakuje s transportera, uspješan je u tome bio. Zamislite jednu takvu momčinu, skoro 2 metra ima, koji je 91. prodavao usisavače i zaljubio se 91. dok su mladići naši Slavonije ginuli tu po kanalima i po selima koja su padala od granice pa do Vinkovaca. Hoću povući jednu crtu, razliku između njega i jednog čovjeka koji ovdje se upisuje u knjigi, a cijela Hrvatska ga je upoznala. Radi se o Mihajlu Mišu i Hrastovu, specijalcu iz Karlovačke specijalne policije OSE, koji je, nalazeći se s druge strane Koranskog mosta prema Tušiloviću, očekivao napad četničkih snaga, i kada su četnici došli i zarobili njegovog prijatelja, specijalca s druge strane, i razoružili ga, krenuli su preko mosta da uđu u Karlovac. Da su ušli u Karlovac, zauzeli bi liniju, popunili bi se snage i šta bi preostalo Karlovcu nego da se povlači prema Zagrebu kad bi ušli im tenkovi. Međutim, taj specijalac Mišo Hrastov je sa ultimaksom, kojega tog jutra je zadužio, suprotstavio se toj 13-torici bahatih bradanja, te im je dao ono što su zaslužili, jer nisu došli sa ovoga pjevat, nego su došli sa oružjem, neku drugu pjesmu nam pjevat, smrti pjesmu. I dakle, on je za nagradu što je obranio svoj grad Karlovac i dan danas se procesuira, progoni, više puta kažnjavan, oslobađan, da dan danas se ne zna koja je njegova sudbina. I u toj knjigi ministar Vekić opisuje njega, jer ministar Vekić je bio ministar kada je on priveden. Jer su svi zahtijevali da se privede, zašto je on to napravio, i on ga upitao samo: sinko, reci šta je bilo. I kada je Mihajlo Hrastov ispričao šta je bilo, kaže, otišao je kod predsjednika, rekao: pa mi smo ga i postavili da on čuva Karlovac na tome mostu. Pa šta je trebao drugo i napraviti? Kako se suprotstaviti ga noževima, kalašnjikovima i tenkovima, nego na jedan jedini način? A on je za taj način, eto, još uvijek ne zna svoju sudbinu. Na samu riječ procesuiranje pada mi nekoliko stvari na pamet. Nisam lud da uspoređujem te grupe ljudi, međutim, vidim da su među ranjivijim strukturama u hrvatskom društvu. Hrvatski branitelji zatvaraju se, procesuiraju se. Evo, u Slavoniji bi ljudi rekli nazor na silu. Jednostavno, evo, da bi se ispunila nekakva kvota, da bi se dodvorili nekakvim institucijama, nevladinim. Isto tako, šuti se i žmiri se kada druge države koje su bile agresor na ovome području, otimaju hrvatske građane,
nakon toga, tek nakon otmice, raspisuju tjeralicu, a onda sude hrvatskim građanima na svojem području za nešto što se navodno dogodilo, evo, bez konkretnih dokaza, opet na području Republike Hrvatske. Isto tako, evo, možemo povući tu jednu kolokvijalnu, kažem, paralelu, pa evo i hrvatski, recimo, nogometni navijači koji su sasvim u biti za jedno pravosuđe nebitan pojam zbog, ne znam, baklje ili pjevanja nekakve pjesme, isto tako pretrpavaju hrvatsko pravosuđe. Istovremeno u Zagrebu sjetit ćemo se nešto što su svi hrvatski mediji, a posebno predsjednik, premijer i njihova nacionalna sigurnost zaboravili, to je da su ljudi koji su postavili eksplozivne naprave u po bijela dana, što se kaže, u centru, na trgu Bana Jelačića u centru Zagreba, postavili su bombe su eksplodirale, a oni su dan danas slobodni, evo, oslobođeni su na temelju ne znam čega. Pa kako, u kakvom mi to državi živimo? Dakle, ugrozili su ljude oko sebe i materijalna sredstva. Živimo u državi u kojoj vrijede dvostruka pravila. Za one na vlasti i oni koji nisu na vlasti. Dakle, iz davnih vremena nam je poznato, njihovih vremena, da ste mogli bilo koga oklavetati, privesti, zatvoriti i onda je on morao dokazivati svoju nevinost i zbog toga odležati i desetke godina. To nam se isto ponavlja jer imamo masu slučajeva i sada gdje se to, na taj način isti radi. I ja sam osobno bio na taj način procesuiran zbog verbalnog delikta ja ne znam gdje još to postoji, gdje ništa počinio nisam, a na kraju sam i presuđen i eto i dalje. Priča se nastavlja u tom smjeru. Ljude su, evo, uhićivali zbog slika generala, zbog, čak evo, zbog ratnih zastava HOS-a, dotle toliko daleko došlo. Protiv svih tih pokvarenih mjerila ustao je jedan čovjek, evo, mi ćemo zamoliti režiju da nam pusti i to pismo, odnosno priopćenje koje je taj čovjek napisao predsjedniku Republike Hrvatske svojem nadređenom. Radi se o gospodinu umirovljenom bojniku Vladi Mariću, inače već sada bivšem predsjedniku Savjeta za ratne veterane u uredu predsjednika Josipovića. Poštovani predsjedniče Republike Hrvatske, podsjećam vas da sam u ured predsjednika Republike Hrvatske došao 26. veljače 2010. godine na vaš poziv kada ste postali predsjednik Republike Hrvatske i na prijedlog udruge umirovljenih ratnih pripadnika ATE Lučko 90. čiji sam član i ratni pripadnik od njenog osnivanja 1990. godine. U dogovoru s aktualnim vodstvom i članovima navedene udruge dajem neopozivu ostavku na sljedeće dužnosti koje obnašam u uredu predsjednika. Predsjednik Savjeta za ratne veterane predsjednika RH, član Državnog povjereništva za vojna odlikovanja i priznanja Republike Hrvatske. Navedene dužnosti sam prihvatio i obnašao iz domoljubnih pobuda, a htio sam volonterskim radom i u dobroj vjeri časno služiti svojoj domovini i instituciji predsjednika RH, a za dobrobit hrvatskih branitelja. Međutim, nisam do kraja naišao na vaše razumijevanje i shvaćanje biti problema koji su od vitalne važnosti za hrvatske branitelje. Stoga, na ovaj moralni čin davanja ostavke odlučio sam se isključivo i jedino što Savjet za ratne veterane nema status kakav bi trebao imati u vašem uredu. Isto tako, nema niti primjerene reakcije na moje brojne pokušaje ukazivanja bilo vama ili vašim najbližim suradnicima, osobno ili kroz Savjet za ratne veterane, o težini i ozbiljnosti problema koji tište hrvatske branitelje uopće. Posebno je neshvatljiva ležernost i neodgovornost kao i nečinjenje koje traje puna dva mjeseca od strane institucije predsjednika RH kao i drugih najviših državnih institucija u traženju rješenja za hrvatske branitelje prosvjednike u Savskoj ulici u Zagrebu ispred Ministarstva branitelja. Podvlačim da bez kvalitetne kadrovske i organizacijske rekonstrukcije Ministarstva branitelja nema boljitka i rješavanja problematike hrvatskih branitelja. Nije od presudne važnosti u čijoj je to nadležnosti, kako se voli reći, to nečinjenje je u prijevodu samo loptanje državnih institucija sa hrvatskim braniteljima. Takav alibi pristup, ignoriranje i nezainteresiranost najviših državnih institucija u iznalaženju rješenja za nagomilane probleme hrvatskih branitelja čini nepopravljivu štetu. Ogromna šteta čini se ne samo hrvatskim braniteljima i vrijednostima Domovinskog rata, već i ugledu Republike Hrvatske u cjelini. Metoda iscrpljivanja koja se primjenjuje od strane najviših državnih institucija prema udrugama iz Domovinskog rata na nacionalnoj razini, kao i prema najtežim hrvatskim ratnim vojnim invalidima i braniteljima koji prosvjeduju ispred Ministarstva branitelja, za mene je to neshvatljivo i jednostavno neprihvatljivo. Znamo svi da rješenja postoje.
U vašem programu koji ste prezentirali hrvatskoj javnosti kao kandidat za predsjednika Republike Hrvatske u novom mandatu, ne vidim ozbiljnu, sveobuhvatnu i iskrenu brigu za hrvatske branitelje osim deklarativne. Gospodine predsjedniče, zahvaljujem se na dosada ukazanom povjerenju, no zbog gore navedenih razloga moj daljnji angažman u uredu predsjednika Republike Hrvatske i možebitna buduća suradnja izgubili su svaki smisao. Nikakva fotelja u uredu predsjednika kao primjerice nekima u Ministarstvu branitelja nije mi važnija od zaštite prava i interesa hrvatskih branitelja koji su bili i ostaće svetinja i najčvršći temelj Republike Hrvatske. Lijep pozdrav, Vlado Marić, predsjednik Savjeta za ratne veterane predsjednika Republike Hrvatske. Evo, poštovani gledatelji, čuli smo to priopćenje, to otvoreno pismo predsjedniku Josipoviću. Gospodine Culej, evo, između ostalog i Udruga specijalne policije iz Domovinskog rata isto tako sudjelovala na zajedničkoj sjednici sa Udrugom AT Lučko 90. na kojoj su predložili evo gospodina Marića za tu funkciju koju je obnašao 5 godina. Kakav je vaš komentar na njegovu ostavku? Časna odluka časnog čovjeka, ništa drugo. Jer ne vrijedi surađivati i ne vrijedi govoriti nekome ko ne čuje, ne vidi. Evo, u neformalnom razgovoru danas preko telefona gospodin Marić rekao je sljedeću stvar. Ne može vjerovati i boli ga ta nepravda da se za braniteljsku veličinu i primjer evo, junaka Domovinskog rata uzima jedan Predrag Matić koji za svoje mjesto uzima, možemo reći, solidne novce za hrvatske prilike, dok u predsjednikovom, evo upravo Savjetu za ratne veterane, sjede ljudi koji su višestruko ranjavani, ratni vojni invalidi, volonterski rade svoj posao za dobrobit hrvatskih branitelja, njih se ne sluša i oni su u stvari samo tamo, evo jednostavno administrativna recka koja mora popuniti nekakvu prazninu. Ma tako je. Vlado Marić, on je ušao u ovaj rat kao istinski domoljub. Od početka došao u Lučko, uzeo oružje i otišao u Domovinski rat gdje je i stradao i umirovljen nakon Domovinskog rata. On je odabrao rat kao način da brani svoju domovinu, doćim neću reći za ministra, njega je rat zatekao. Kada se vratio s mora, koliko znam. Njega je rat zatekao u Vukovaru i kaže možda još ne bi izašao iz podruma da mu nisu tenkovima već cijevi gurnuli u podrum, pa je morao izmigoljeti one sve što je počinio, vjerojatno počinio u samoobrani za goli život, ako i je počinio. Mada u mnoge priče sumnjam, jer sam čuo mnoge takve hvalisavce koji su sa svakim novim popijenim pivom srušili još pokoji tenk. A osobno za njega znam priču, tenkove koje specijalna policije Vinkovci zajedno sa mještanima Jankovaca koje su uništili u samome mjestu Jankovci, gdje je i to sebi pripisao. Dakle, prikazani su uništeni tenkovi, a u pozadini Jankovačka crkva i groblje, a oni govore kako je to Matić uništavao, metak prošao kroz kosu i takve stvari. Smiješno. Evo i taj čovjek, evo, možemo sad pričati o nečijem obrazu, jednostavno nemamo možda legitimitet da pričamo o nečijem osjećajima. Međutim, ako predstavljate hrvatske branitelje, dakle, predstavljate ljude koji stoje ispred vašeg ministarstva i traže vašu ostavku, a koliki je to obraz onda da ne dajete ostavku, nego evo jednostavno govorite da ti ljudi nisu normalni, da su oni križari, da su oni Ku Klux Klan, da oni jednostavno ne znaju ni sami što žele. Kako to komentirate? On nije moj ministar, ja nisam hrvatski branitelj. On je ministar hrvatskih branitelja. Ja tog čovjeka ne bih ni htio vrijeđati, jer on to ne može ni shvatiti da ga je neko uvrijedio. On uopće nema taj osjećaj ni ponosa, časti, karaktera, ničega onoga što jedan normalan čovjek bi trebao imati u sebi. I odgovornosti, ja ne razumijem, to je krajnje najniže licemjere, ono podlo, kukavičko, ono, on misli samo na sebe, on je projekat sam sebi. Njega niko drugi ne interesira. On može gaziti preko leševa do svoje funkcije i da bi je zadržao. Poznati su takvi ljudi iz povijesti. Isti tak je nam je i predsjednik. Njemu je bitno, on je sam sebi bitan da on što duže opstane i vegetira na toj stolici.
ja ne znam zbog čega više. Oni su svrha sami sebi. Mi ćemo se vratiti našem predsjedniku Josipoviću, našem predsjedničkom kandidatu Ivi Josipoviću. Evo, neću zloupotrebljavati taj naziv predsjednik, s obzirom da vidim da ga on zloupotrebljava, naročito kada organizira božićne domjenke i slično. Vratit ćemo se tome, vratit ćemo se čak i anketama. Nakon sljedećeg pitanja, htio sam vas pitati nešto na tragu onoga što je Ante Deu rekao u Vinkovcima, a evo, tiče se i ovog prethodnog pitanja. Možemo li to ponašanje ministra Matića, općenito hrvatske vlade, kontekstualizirati ako uzmemo u obzir da su hrvatski branitelji polako, ali sigurno, raštrkani u nekoliko ministarstava, odnosno konkretno moje pitanje, vidite li, prepoznajete li u ovoj kukuriku vladi politiku razrješavanja branitelja svojeg resornog ministarstva, kako evo, u doglednoj budućnosti bi potpali ili pod mirovinsko ili pod ono što je najgore, ministarstvo socijalne skrbi? Pa i sam Bojan Glavašević je rekao da je još ostalo godinu dana da učine ono što su namjerili. Tamo više ne piše Ministarstvo hrvatskih branitelja nego Ministarstvo branitelja. U zakonu pišu žrtve rata, žrtve silovanja, ne piše, piše agresor, ne piše ko je bio taj agresor i mnoge druge stvari u onim sitnim slovima ugovorima što je napisano. To je prevedeno na engleski pa na hrvatski. Puno toga, taj zakon puno toga nije ni prevedeno kako treba. Dakle, skriva se. Oni su nas htjeli dovesti jednostavno pred gotov jedan svršen čin gdje bismo mi, ne bismo imali ni vremena reagirati u biti i to bi ostao problem za neku drugu vladu koja će doći. No, i tako da je jednostavno da nismo reagirali, taj zakon bi prošao. Hrvatski branitelji bi se našli sa mnogo problema, kao i hrvatski radnici, branitelji naši na željeznici i mnogi drugi, koji imaju velikih problema, a ministarstvo ne radi svoj posao zbog čega je tamo. Evo, danas smo bili svjedoci, oni dijele stanove u Osijeku. Onim braniteljima, teško oboljelima, emotivnima, na rubu snaga, već na izdisaju maltene, one jadne branitelje. I to je sve zbog ovih izbora. Pitanje, da, vidjeli smo da još nije ni ofarbano, sve dovršeno. Pa isto tako koji naš veteranski centar u Zaboku, samo su ga otvorili, uslikali, eno, katanci su opet gore. Sve je zatvoreno, znači ništa od cijele te priče do daljnjega. Sve u svrhu promidžbe za izbore i da ponovo dođu na vlast. Da. Ajmo se onda posvetiti malo izborima. Zamolit ću režiju da nam prikaže prilog koji smo napravili, a vezan je za ekskluzivnu objavu rezultata 2x1 komunikacija, odnosno njihove predizborne ankete na području čitave Republike Hrvatske na rekordno velikom broju ispitanika. Agencija za istraživanje javnog mnijenja 2x1 komunikacije u svom ispitivanju javnog mnijenja za prosinac 2014. godine iznijela je rezultate koji već očekivano pokazuju sasvim drukčije stanje u odnosu na predizborne ankete koje smo imali prilike vidjeti posljednjih nekoliko dana. Standardno odudaranje od rezultata inih anketa očitava se već u prvoplasiranom predsjedničkom kandidatu, u ovom slučaju kandidatkinje HDZ-a Kolinde Grabar-Kitarović. Od 5000 ispitanih, njih 2129, odnosno 42,58%, svoj glas daće Kolindi Grabar-Kitarović. U drugi krug predsjedničkih izbora ušao bi Ivo Josipović s podrškom od 40,48%. Treće plasirani Milan Kujundžić uživa podršku 12,9% ispitanih, a najmlađi kandidat Ivan Vilibor Sinčić 4,04%. Robert Bosak, vlasnik 2x1 komunikacije, Vinkovačkoj televiziji pojasnio je i metodologiju ispitivanja u kojoj nema pete opcije, neodlučnih, baš kao ni na glasačkom listiću. Agencija 2x1 komunikacije provela je anketu na 5000 ispitanika na području cijele Republike Hrvatske. Anketu smo napravili na način tako da smo izuzeli sve neodlučne, znači samo smo uzimali u obzir osobe koje su nam davale odgovore za jednog od 4 ponuđena kandidata. Tako da to ne bi bilo bunilo gledatelje i da misle da nema neodlučnih. Neodlučnost u svakom slučaju postoji i oni će sve svoj tu svoju odluku vjerojatno donijeti na taj dan izbora. Pa vidite ovako, znači mi ćemo morati sada isto uzeti jedan mali odmak, anketu smo napravili znači sa petkom. Znači nismo uzeli u obzir sučeljavanje koja su bila već u petak naveče i sučeljavanje koje je bilo sinoć. Znači tu će biti eventualno jako mali odmaci u rezultatima ankete koje smo mi izbacili.
Odgovorio je i na pitanje koje si zacijelo postavlja svako misaono biće koje prati posljednjih nekoliko izbora u Republici Hrvatskoj. Kako Ivo Josipović može imati tako veliku potporu dok njegova stranka istovremeno gubi na gotovo svim izborima? Nakon neuspjele misije Kukuriku vlade i nakon neuspjele misije aktualnog predsjednika Josipovića, ne možemo očekivati da će predsjednik dobiti u prvom krugu isti broj glasova, a bilo je za 800.000 birača više u odnosu na sada 3.780.000, ako se ne varam, potencijalnih birača. Ne možemo očekivati da on dobije respektabilni broj kakav je dobio u prvom krugu 2009. godine. Pa vidite, tu dolazimo do krucijalnog problema, znači što se tiče toga na koji način ove agencije rade ispitivanje javnog mnijenja. Vi ako ste vidjeli, u zadnjih 7 dana ili 10 dana svaki medijski nastup aktualnog predsjednika se prati medijski, što bi se reklo, 100%. Znači, nije počinio niti jednu pogrešku. Iako kažem, do sada što je radio u ovih proteklih 5 godina, pokazalo se da praktički nije radio ništa. Ako su ljudi koji su mu dali, ako su građani koji su mu dali glas u prvom krugu, čak i nama u nekim anketama spominju da je to bila njihova pogreška, ali naravno neće zaokružiti taj dan ono što žele. U ocjeni vjerodostojnosti predizbornih anketa Bosak kaže najvjerodostojniji su rezultati, odnosno njihovo podudaranje s rezultatima izbora. Naša anketa se razlikuje u potpunosti od svih drugih anketa u Republici Hrvatskoj, a moramo napomenuti da su naše ankete dijagometralno suprotno odudarale i od rezultata koje su druge agencije, ako ću ih nazvati režimske agencije, koje rade već 4 godine jednu vrstu propagande i gdje navlače ljude sa krivim rezultatima, a to možemo najbolje prikazati, znači, na rezultatima koji su oni imali za euroizbore, za rezultatima za gradove, to je županije, kao i za rezultate za izbor zadnjih župana koji je bio u Sisačko-moslavačkoj županiji. Agencija 21 komunikacije, znači, radi samo na profesionalnom neka profesionalna podloga gdje pokušavaju, znači, na najbolji mogući način dati informaciju ljudima kako je stanje na terenu i u stvari šta se događa. Ako bi mi išli na to da prikazujemo nestvarne rezultate, to jest neke virtualne rezultate za određene osobe kojima to odgovara, onda bi došli do toga da ćemo 28.12. navečer morati podnijeti neki račun. Ako ništa drugo, moralni, da vidimo da li smo navlačili ili smo to zbiljom odradili na način onako kako je stanje na terenu. Ako se gleda sraz između dva kandidata s najvećom potporom, onda je stanje po administrativnoj podjeli Hrvatske sljedeće. Kolinda Grabar-Kitarović vodi u 11 županija, mahom čitava Dalmacija, Lika, Karlovačka te Zagrebačka županija i Slavonske županije s izuzetkom Osječko-baranjske. Ivo Josipović tradicionalno uzima najveći dio kolača u Istarskoj, Primorsko-goranskoj, Varaždinskoj te Međimurskoj. Neizvjesna bitka vodit će se u spomenutoj Osječko-baranjskoj županiji, zatim Sisačko-moslavačkoj, Bjelovarsko-bilogorskoj, Krapinsko-zagorskoj, Koprivničko-križevačkoj te u gradu Zagrebu. Evo, poštovani gledatelji, vidjeli smo rezultate anketa 2x1 komunikacije. Gospodine Cule, ostavit ćemo svoj komentar nešto malo kasnije na ove ankete. Ja bih provjerio imamo li na telefonskim linijama gospodina Tihomira Dujmovića, neovisnog novinara i publicista. Gospodine Dujmovići, čujemo li se? Čujemo se, moje poštovanje i pozdrav vašim gledateljima. Poštovanje, dobro večer. Evo, molim vas komentar, ako ste slušali prilog, vjerujem da jeste, i ako ste vidjeli rezultate ankete, a vjerujem da jeste. Jako je slaba linija bila, tako da sam čuo vrlo malo. Sad sam se nedavno vratio iz Lisinskog, gdje je bio, mislim, završni skup, zagrebački završni skup, da tako kažem, gospođa Kolina Grabar-Kitarović. Mislim da je u Rijeci baš posljednji skup, upravo sad, negdje oko 21 sat. Pratio sam naravno ovo vrijeme sve medije i sve ankete i naravno i vašu televiziju, i mislim da iz svega par dana prije dana D, da tako kažem, da se mogu već izvući neki zaključci koji su se pokazali i u ova dva ključna sučeljavanja, a i u ovim anketama koje izlaze praktički svakodnevno. Dakle, meni se čini da je Ivo Josipović postajao sve nervozniji i nervozniji što smo se približavali izborima. To ne čudi iz nekoliko razloga. Evidentno je da su i njegove, po mojim informacijama, ankete koje njegov tim radi su pokazivale
silnu podudarnost sa ovim anketama o kojima ste večeras govorili. Dakle, Josipović je jasno da on izbore gubi, odnosno da je trend njegovog ovoga rasta zaustavljen i da je započeo pad njegove popularnosti. Tome je pridonio čitav niz stvari, uključujući informaciju koja je relativno nedavno došla da mu je savjetnik za branitelje demonstrativno zapravo dao ostavku zbog potpunog kaosa koji je zapravo zavladao u relacijama ministarstvo, ured predsjednika i naravno branitelji. Dakle, stvar puca po svim mogućim šavovima. Ali ono što mi se čini važnim za reći da su ova sučeljavanja pokazale jednu važnu stvar. Najprije, Ivo Josipović ne zna razgovarati na razini sučeljavanja i polemike, jer on naprosto na to nije navikao. Dakle, njegova kontrola mainstream medija i medija na nacionalnoj razini je tolika da on ovih 5 godina ni o čemu nije morao niti polagati račune, niti polemizirati, niti se braniti, niti objašnjavati. Ovo je prvi put da ga se stavlja u takvu situaciju i on se ne snalazi. On uopće nema obrambeni mehanizam zato jer ne zna što znači polemizirati na taj način. Njega nikad nitko ništa nije pitao o ZAMP-u javno. Njega nikad niko ništa nije pitao o memoarima srbijanskog veleposlanika. Sve što je on o tome odgovarao bilo je u pripremljenoj formi, sa pripremljenim pitanjima ovoga i bez potpitanja. Sad se pokazuje, dakle, da je on, pokazuje se ona tipična priča sa hrvatskom ljevicom. Nakon što razbijete onu ljusku kao u jajetu, unutra nemate ništa. Nema sadržaja, nema novih argumenata, a kamoli da bi bilo neke bujice dokaza da je njegova teza točna. Pardon. Htio sam vas pitati, evo, u tim sučeljavanjima jednostavno čovjek se ne može otiti dojmu da Ivo Josipović iskoristio prebrzu i preveliku dinamiku tih sučeljavanja, pa je pritom prešutio dvije stvari. Jednu, kako bi evo mladi gospodin Sinčić rekao, kolokvijalnog značaja, a to je odnos prema liku i dijelu evo, maršala Tita. A druga stvar, a vezana je uz njegov program ustavnih promjena. Evo, sad predlaže ustavne promjene, kaže do sad nisu bile moguće zbog ulaska u Europsku uniju. Isto tako nismo vidjeli pritisak niti novinara, a evo, nažalost, nismo uspjeli vidjeti ni u potpunosti njegovu reakciju na podsjećanje ustavne krize koju je imala Hrvatska, a koja je mogla rezultirati tragično u samu zoru primanja u Europskoj uniju, odnosno neviđenu blamažu u najnovijoj hrvatskoj povijesti. Naravno, radi se o Lex Perkoviću. Ma, cijela situacija je zapravo potpuno, kako bih rekao, pod njegovom kontrolom. Pogledajte prvo i osnovno 3 sučeljavanja. Vi ste na prvom sučeljavanju na RTL-u vidjelo se da je on jedini koji je znao kako pitanja stižu i koja pitanja slijede. Dakle, on bi odgovarao još dok kolega Bobić ne bi završio pitanje. To je jedna stvar. Druga stvar, Bobić je godinama u razgovorima s njim i u emisijama koje vodi evidentno naklonjen ljevici, baš kao i Mislav Bago na Novi TV. Nije nikako ovoga iznenaženje, ta činjenica, ako uzmete u obzir da je Bago novinar kojem je Milanović dao najviše intervjua, pa valjda i u životu. To nije slučajno, dakle, njegova sklonost. Dakle, imate Bobića koji je sklon Josipoviću, Bago koji je sklon u najmanju ruku Milanoviću i onda imate Danijelu Trbović koja je deklarirana ljevičarka, ja sam im pisao o tome, ona je imala dobro, znamo njen pedigre, da. Dakle, sva 3 novinara koje vode sučeljavanja su na neki način, u svakom slučaju, simpatizeri ljevice, a u principu Josipovićevi ljudi. Iz toga izlaze i ova pitanja. Dakle, vi u pitanjima nemate Lex Perković, nemate detalje o Josipu Brozu Titu, vi imate pitanje o stadionima i poklicima za dom spremni, ali nemate od njega, ne inzistira se da on odgovori na pitanje što je trebalo napraviti kad se zapalila hrvatska zastava u Beogradu. Dakle, imate čitav niz stvari iz kojih se vidi da je cijela ta priča i cijela ta predstava zapravo savršeno režirana od datuma izbora. 28. idealan datum je, zapravo kampanje nema, osim ova 2-3 sučeljavanja koja banaliziraju stvar po pitanjima ovoga, to sve skupa djeluje previše trivialno, a zgurano u 2 dana 2 sučeljavanja, sad ćemo još imati jedno na HTV-u, zapravo odbija publiku od prave teme, a prava tema bi trebala biti analiza toga što je on napravio, dakle što je država napravila, što je ured predsjednika napravio ih 5 godina, da bi znali s kim imamo posla
i da bi znali zašto reći njemu da ili ne. Od te teme se uporno bježi i zapravo se sve pretvara u estradu i trivializaciju. Prije nekoliko tjedana pitao sam vas može li predsjednik i njegova partija koji su 91. okrenuli leđa Hrvatskoj u današnje doba raditi za hrvatske interese s ljubavlju prema isto to Hrvatskoj i s osjećajem pripadnosti hrvatskom narodu. Dobio sam nedosljedan odgovor ne, da je to na kraju krajeva i meritum vaše knjige. Međutim, ono što bih vas htio pitati, s obzirom da su nam danas odnos Hrvatske države prema braniteljima tema, jedan branitelj mi je sugerirao jednu fantastičnu izjavu Billa Clintona iz njegove predizborne kampanje 90-ih godina, a svodi se u biti na sljedeće. Kada imate kandidata za predsjednika koji je tu dužnost obnašao posljednjih 5 godina, ključno pitanje koje bi se u predsjedničkoj kampanji trebalo postavljati, živimo li bolje nego prije 5 godina? Gospodine Dujmoviću, živimo li bolje nego prije 5 godina? Pitanje vam je tautološki i odgovor je jasan. Da, mislim da je to otprilike sukus kampanje koju vodi i postavlja, vidi se po modernim američkim uzusima, Kolinda Grabar-Kitarović, jer je to zapravo meritum pitanja. Živimo li bolje? To je zapravo pitanje svih pitanja. I kakav je odnos predsjednika, obzirom dolazi iz iste stranke, i premijera? I da li je točna teza, ja mislim da je to najtočnija teza, da je glas za Josipovića, glas za Milanovića. I mislim da je to put kojim bi narodu trebalo objasniti, jer je Josipović zapravo uspio sakriti dobar dio ovoga svojih afera i dobar dio svojih krivih poteza. Mediji su ipak zaštitili svoga maksimalno i čitav niz afera i problematičnih stvari od njegove uloge u Lex Perković, a zna se da je njegov ured bio zapravo stožerno mjesto gdje se Lex Perković i slagao i pisao i cijela strategija odvijala. Do ovih ustavnih promjena o kojima on govori, koje će zapravo rastočiti Hrvatsku kad bi nastupili na ovaj način. Hrvatska regija je kraj Hrvatske, jer mi smo stoljećima bili ništa drugo nego skup regija. Taj skup regija rodio je skup autonomaša. Ako ćemo se vratiti u povijest na tu relaciju, s Hrvatskom je gotovo. I on to zna, kao i mi, samo je njegova ambicija neka druga. Njima je, a Milanović to rekao otvoreno, Hrvatska slučajna država. Dakle, on nemaju nikako emocionalni niti obzir, niti hemu zbog kojeg bi oni drugačije na Hrvatsku gledali, nego kao na slučajnu tvorevinu koja se može razbucati jer zapravo je nepotrebna i, kao što bi rekao Dejan Jović, nastala u istinu slučajno. Da, evo gospodine Dujmoviću, vidim došao nam je SMS sa sličnim sadržajem kakvim se svakodnevno suočavaju voditelji Vinkovačke televizije. Vi ste HDZ-ov plaćenik, nema potrebe da to komentiramo, možemo samo prokomentirati da je u ovo doba svaki kritički stav prema vladi i vladajućima, što je inače sasvim normalno, čak i poželjno u drugim zemljama, u drugim medijima. Danas je to dovoljno za etiketu HDZ-ovog plaćenika. Evo, ne očekujem od vas komentar na ovo. Hvala vam najljepše što ste nam se javili u nacionalno u program Vinkovačke televizije. Hvala i vama, poštovanje i laku noć. Evo, gospodine Culej, ostalo nam je vrlo malo vremena. Komentar na, evo, ako ne na ankete ove 2x1 komunikacije, onda naprosto, evo, na jednostavno na, evo, kao što smo rekli u tom prilogu, na jednostavno osjećaje svakog misaonog bića. Ukoliko SDP i Ivo Josipović u stvari pokazuju trend pada popularnosti, kako je moguće da predsjednik koji se u potpunosti odnarodio od svog naroda uživa toliko veliku popularnost, ili mislite da je to ipak samo proizvod tih izmišljenih anketa? Predsjednik Josipović se nije odnarodio od naroda, on nije bio nikada njegov dio. Predsjednik Josipović i klika oko njega, oni su produkt jednog prošlog vremena, produkt jednog vremena u kojem su u njima idoli i ideali bili nešto što je bilo suprotno onome što je hrvatskome narodu bilo važno u to vrijeme. A njima su idoli bili od Sime Dubajića pa do ostalih zločinaca koji su njima bile heroji i u kojima su oni vidjeli ratne puteve i bit borbe svojih očeva i svojih pristaša. Dakle, i samom pojavom ideje da se stvara Hrvatska država sa Franjom Tuđmanom i sa našim barakašima, da ih tako nazovem, utemeljiteljima ovoga, oni se nisu stavili u funkciju stvaranja Hrvatske države, nego su radili protiv nje na način koji im je bio najviše moguć, a da ne budu otkriveni i uklonjeni.
Oni su jednostavno prepoznali da je hrvatski narod kompletno se pokrenuo u stvaranje hrvatske domovine i oni su tu vidjeli opasnost, pritajili su se, nisu se priključili tom istome narodu, nego su mudro čekali da prođu bitke, da se prođe pa da sa olovkom i na papirom da nam otmu državu. Oni su se u to vrijeme školovali, pripremali su se, financijski su bili spremljeni, školovali su se po vani i po Hrvatskoj, po visokim školama, dočim naši mladići su završavali po ratištima i prekidali škole. Izašli smo iz rata, oni su se u jednome vremenu, u lošem vremenu, nametnuli kao rješenje hrvatskom narodu za bolje sutra, gdje je hrvatski narod prevaren njihovim planovima i svojom, da ne kažem, zaboravom, gdje su zaboravili šta je važnije. Za hrvatski narod nije to bit da budeš sit jedan, dva dana, nego da budeš u budućnosti sit i sretan i da imaš čovjeka koji će te voditi, u kojemu sebe možeš prepoznati. Hrvatski narod više sebe ne prepoznaje u njima i nikad se nije prepoznao. Znači, oni imaju samo određeni dio građana naše domovine i njihovu podršku. I oni kažu da su izabrani od građana, možda od dijela građana, ali od hrvatskog naroda nikako ne. I oni nisu hrvatska budućnost. Predsjednik Ivo Josipović dokumentu nazvao je hrvatskom savješću, odnosno savjesti Hrvatske. To je, da evo stvar bude gora, evo rekao uoči posjeta šatoru gdje se nalaze prosvjednici iz Savske 66. Ta dokumenta predstavlja se kao nekakva demokratska udruga koja traži suočavanje sa prošlošću. Međutim, pitamo se čije suočavanje sa čijom povješću, jer ako evo malo pogledamo njihove web stranice, nećemo naći previše tekstova o silovanim ženama u Vukovaru, nećemo naći previše tekstova o zločinima u Hrvatskoj. Naći ćemo doduše tekstove o hrvatskim zločinima, ako ih je bilo, ako su, evo, moramo to reći, ako jesu dokazani. Jedan od tih zločina dogodio se u Bosni i Hercegovini. Pokrovitelj određenih događanja u Bosni i Hercegovini, Ivo Josipović. Hoćete li podsjetiti malo i nas i hrvatsku javnost o čemu se tu radi? Pa naime, radi se o jednom događaju koji se dogodio istog dana, maltene u isto vrijeme, u muslimanskom selu koje se zove Ahmići, a hrvatsko selo zove se Trusina. Dakle, istovremeni napad zaraćenih strana. Rezultat je maltene isti. Spaljena sela, pobijen dio stanovništva u tome ratnom sukobu. I naš predsjednik odlazi dakle u Ahmiće i tamo normalno žali nad tim žrtvama i osuđuje agresora, to jest hrvatski narod koji se u Bosni i Hercegovini borio za opstojnost Hrvata na tome području. A on istovremeno kao pokrovitelj obilježavanja godišnjice stradanja sela Trusina i njezine stanovnika, ne ode tamo, već ode u Konjic obić partizanske bunkere. Dobro je znano da je iz tog dijela prije rata bilo 12.500 Hrvata, a sada tamo nema ni 2.500, znači 10.000 otišlo. Ahmići su obnovljeni, život se vratio u Ahmiće, a u Trusini nije ni jedna kuća obnovljena i nije otišao tamo. Pa isto tako, što se tiče Josipovića, ja sam više puta to i govorio na TV, na televiziji i podnosio razne prijave. Osobno sam ga upoznao sa predmetom Borova sela, sa zločinima tamo, gdje je rekao da će sve poduzeti, nije ništa poduzeo. Nadalje sam ga upoznao sa spomenikom Vukašinu Šoškočaninu koji vrijeđa hrvatskog naroda i žrtvu koja je tamo podnešena sa 12-oricom redarstvenika. Isto nije ništa rekao na to, niti ga interesira, ni njega, ni Milanovića. Burno reagirao na podizanje spomen ploče Francetiću i Mili Budaku. Njegovo obilaženje stratišta partizanskih su vidljiva, doćim hrvatski ga ne interesiraju. Imamo još možda minutu do kraja emisije. Volio bih vas pitati, predsjednik Ivo Josipović Hrvatsku naziva agresorom, a u Vukovaru sebe naziva pobjednikom. Pa da, on je sebe nazvao pobjednikom ove godine u Mimohodu, kada mi smo pobjedili, što se uspio probiti sa svojim tjelohraniteljima kroz svoj
kroz sve ovoga narod, pa narod nije ni njemu zaprečavao uopće prolaz. Ja sam bio tamo kada su se oni sa onim slušalicama u ušima probijali, onako nasilno, bahato, gurali su i žene i djecu i ljude i kao probili su se neki desetak metara s jednog položaja na drugi. Mi smo stali i smijali smo se sa strane, gledali. Osobno Pupovac je s nama, s Antom Deurom je hodao u koloni. I još moće, tu si najsigurniji s nama, eto, u čemu se radi, pobjedio. Kog je on pobjedio? Da. Zar je to njemu pobjeda što je izgurao par bakica tamo i žena je? Evo zadnje pitanje, sukus čitave emisije. U novom eventualnom, ako bi došlo do njega, mandatu Ive Josipovića, nimalo karikaturalno ne zvuči, recimo, jedna pretpostavka da bismo možda u školama opet mogli dobiti svjedočanstva partizana, s obzirom da smo vidjeli da imamo i primatelje partizanskih mirovina rođenih 2001. godine. Mogli bismo evo dočekati da nam po školama ponovno idu partizani i pričaju svoje ratne dogodovštine. Hrvatski branitelji iz Domovinskog rata postupno se sve više i više zaboravljaju. Osim toga, evo, ne samo da se zaboravljaju, nego se i vrijeđaju na najodvratniji mogući način. Hoćete li vi osobno glasati za još jedan takav mandat? Nikada. Evo, poštovani gospodine Culej, hvala vam što ste gostovali u Nacionalnom i evo, nadam se da ćemo se vidjeti u neka bolja vremena za hrvatske branitelje. Hvala vama. Osim toga, htio bih iskoristiti priliku, ako vidite, ako ćete se, a vjerujem da hoćete, još susreti u ovih dana sa prosvjednicima u Savskoj, daj mu ime Vinkovačke televizije, čestitate sretan Božić i sve najbolje i za blagdan Svetog Stjepana, prvom učenika. Pa nadam se da ću svojim dolaskom tamo proslaviti pobjedu nekog drugog. Evo, vidit ćemo što se toga tiče. Poštovani gledatelji, iskoristit ću priliku da vam na svršetku današnjeg večerašnjeg Nacionalna čestitam sretan Božić i kažem evo sve najbolje za blagdan Svetog Stjepana. Mi ćemo se još i vidjeti između eventualna dva kruga predsjedničkih izbora. Kako sad stvari stoje, najvjerojatnije da će do njih i doći, ali evo živi bili pa vidjeli. Koristim priliku da vas još jedan put pozdravim. Gledajte Nacionalno svaki dan, a emisiju Nacionalno gledajte već idućeg utorka. Do tada svako dobro.